Studenti i učenici, ako želite glasati, a na dan izbora niste u mjestu prebivališta, ovo su upute kako promijeniti mjesto za glasanje. U tražilicu upišite e-birači te otvorite e-birači Dolje lijevo odaberite povezane e-usluge e-birači. Sada se prijavljujete u sustav e-građani. To možete učiniti svojim AA i e-do podacima iz škola i fakulteta, mobilnim bankarstvom ili e-osobnom. Nakon prijave nalazite se u aplikaciji e-birači. U izborniku lijevo odaberite kategoriju privremeni upis, prethodna i aktivna registracija. Kliknite na zelenu ikonu Kreni. Vidjet ćete svoje osobne podatke o prebivalištu, a ispunjavate dio pod predaja zahtjeva. Prvo odaberete državu u kojoj ćete glasati, potom županiju, grad i ulicu u kojoj ćete se nalaziti na dan izbora. Na temelju tih podataka bit će vam dodijeljeno biračko mjesto. Nakon što opišete svoje podatke, kliknite Predaj zahtjev. Točnu lokaciju gdje ćete glasati možete ćete vidjeti u istom sustavu e-birači prije izbora gdje god glasali i dalje glasate za izbornu jedinicu svog prebivališta. Prijaviti se možete do subote 6. travnja.